Poštovani kolega Puraš, dragi članovi Hrvatsko-katoličkog liječničkog društva, još draži prijatelji i gosti koji ste nas razveselili večeras u ovoj dvorani Margarita Perajca, u kojoj, evo, slušajući dosadašnje izlaganja i razmatranja, veseo sam iz razloga što na neki način ova izložba kolege Pureša najavljuje kraj pandemije koronavirusa. Mi smo se zadnji put ovako u velikom broju, ovako veseli, razdragani, okupili još u vremenu prije pandemije, pa onda obzirom na sastav, na brojnost i na veselje koje vlada u ovoj dvorani, možemo ovu pandemiju proglasiti i gotovom i završenom. Vrlo nam je... Jedno je namjerno odabran naziv slika ovoga ciklusa Korona Metagorski Dregi, a isto tako i vrijeme kada predstavljamo ove slike. Mi se nalazimo u korizmenom vremenu i kao što je profesorica rekla, to nekako pasionsko vrijeme i to možda pesimističko vrijeme u prvom valu pandemije u proljeće 2020. godine najavljuje ove slike koje su nastale na crnoj podlozi, koja neminovno bude neki pesimizam, neku tugu, strah, možda i tjeskobu u vremenu kada su one raspale. No zanimljivo je da i u tim pozadinskim crnim slikama kolega Pureš je ostao šaren, a tek ove ostale slike u kojima se vratio svojim zelenim zagorskim bregima sigurno najavljuju i ovo postkorizmeno vrijeme, a to je uskršnju trodnevicu i svakako uskrs u kojem i ove slike simboliziraju pisanice koje ćemo uskoro blagovati na uskršnje jutro. I upravo zbog tog razloga je možda i znakovito i vrijeme kada su nastali, vrijeme kada, evo, izlažemo ove slike, a i sastav u kojem smo se večeras okupili. Ja zahvaljujem kolegi Purešu što nam je doveo od Zagorje u Zagreb, jer evo i mi smo razgovarali i prije otvaranja ove izložbe, kako su za vrijeme pandemije i neke naše podružnice Hrvatsko-katoličkog liječničkog društva zamrle, pa tako i ova zagorska. No, vjerujem i ne sumnjam da će nakon ovoga današnjeg dana i otvorenja ove izložbe, a posebno potaknuti ovim jedinstvom u kojem mi potičemo već 15-20 godina, da Hrvatsko-katoličko liječničko društvo ne mora i ne treba živjeti samo sebe radi, već da mora okupljati i biti poveznica u hrvatskom društvu, a i zato mi njegujemo godinama, evo, i likovnu i glazbenu umjetnost i pjesništvo i potičemo među našim članovima da se otvore i otvore svoju dušu. Evo, iz tog razloga zahvaljujem kolegi Purešu koji otvorio svoju dušu. Čujem da neki večeras ovdje prisutni, koji ga vrlo dobro znaju, nisu znali da slika. Pa zahvaljujem što ste otvorili ovo djelić vaše duše i nama. I poklonili evo ovu izložbu koja će nešto više od mjesec dana krasiti ovaj prostor. I vjerujem da ćemo i u ovim događanjima koja će se dogoditi u ovoj dvorani prepoznati i vrijednost i važnost vaš kao liječnika i čovjeka koji njeguje baštinu, kulturu i kraj iz kojeg je potekao, ali i sve ovo lijepo što ste nam ovdje predstavili. Evo, zahvaljujem još jednom kolegi Furešu, vama na dolasku i evo, uživajte u ovoj izložbi. Završit ćemo još jednom.